dođe tako jednom godišnje 1. maj i onda se krenu naslikavati koji kakvi koji jelte štite radnike. Prvo je ozbiljno pitanje uopće tko su radnici i što su radnici njima, a drugo tko su to ti koji štite radnike. Jel to čovjek koji nikad nije imao eh, ni sekunde radnog staža negdje Milan Bandić koji je dijelio šakom i kapom grahove, da pače sa kapicom, jel te, vadio vadilicom grah da se vidi kako on strašno radi za radnike. Jedino pitanje je, jel Milan Bandić izvadio pare iz svog džepa pa hranio radnike grahom ili smo to platili mi pa smo sami sebe hranili. Je li to možda e, onaj sindikalist Sever? On je naime prije nekih 10-15 godina ja sam otišao ono 20.000 ljudi na trgu pa su išli jeli, isto tako u Maksimir. Pa si je sever kao Nikolina Pišek se pozirao jer je došao onaj što radi milenijske fotografije Šime Strikoman pa se popeo na nekakav kran i onda su sindikalni vođe, jel te, kao kažem Nikolina Pišek ili ova... Zvlatka Pokos pozirali, jeli? jer njima je do radničkih prava tako da poziraju da glume Merlin Monroe, a ne da se bore na ulicama i tuku ako treba s onim ko ta radna, radnička prava ograničava. Pri tome se napadno primijetilo da je gospodin imao majicu sa potpisom koja je koštala u ona doba 500 kuna i taj se jelte borio za interese radnika za interese radnika, kaže, borit će se Peđa Grbin. To je onaj što nije htio se prijaviti u Zagrebu u kojem živi 15 godina, nego je uzimao po tisuću kuna mjesečno na odvojeni život, pa je tako natuko 50 tisuća kuna, pa kad su ga stisli je počeo pričat da on ima ustavno i ovakvo i onako zakonsko pravo, pa imaš kad ste vi donosili ustave i zakone po kojima vi imate sva prava, a mi nemamo ništa. Mi jako dobro znamo da u Hrvatskoj ima 400 tisuća različitih uhljeba. 100 tisuća je zaista radnika koji bi trebali raditi na šalterima tamo gdje su građanima uvijek na dispoziciji i tako to. Ali onih 300 tisuća treba nabiti nogom u dupe zašto zato što ne trebaju zato što uzimaju plaće zato što su njihova radna mjesta izmišljena zato što su to uhljebi razno raznorazni, raznih stranaka i klijentelističkih grupa isto važi za sve moguće institucije koje imaju veze s državom gradovima općinama županijama i žalosno je a pokazuju to istraživanja sociološka da 99,9% ljudi želi raditi u nekakvim državnim službama i kad se otvori nekakav natječaj, onda stotina i stotine ljudi koji zadovoljavaju uvjete se prijavljuje, a izabraće dvoje i to će izabrati dvoje sličnih slučaju aladrović gdje je ministar dok je prije toga bio neki šef e, ovoga mirovinskog fonda udijelio pitanja nekakvim svojim adezekama koje su dobile posao e vidite tako se dobiva posao naravno da oni koji su se javljali na tisuću natječaja po tim gradovima općinama županijama i tako dalje nisu dobili posao a jedva jedvice da ih je neko i pozvao uopće da dođu na testiranje Dakle, imamo jedan soj ljudi koji živi na grbači naroda i imamo realni sektor gdje je veliko pitanje što to je. Dakle, postavlja se pitanje ima li poduzeća, pa znam da ima, vrsnih gdje se ulaže u radnike, gdje se ne gazi, gdje se ne maltretira, gdje se plati. Da, ima takvih. Ali ja ću vam reći na osnovi vlastitog iskustva, jer sam radio na Hrtu i poslije toga na nekoliko privatnih televizija i znam što to je. Ponižavanje, gaženje, maltretiranje, podplaćivanje i tako to i tako to. A da ne pričam o tome da bi to ipak trebalo biti zanimanje gdje neko zazire jer novinar je netko ko bi trebao znati govoriti, ko bi trebao znati pisati, ko bi trebao znati razotkrivati koje kakve prljavštine ovoga društva. Pa ako tog novinara neko gazi i svoje prljave cipeletine briše o njega, kako onda može proći nekakav fizički radnik, neki koji nosa kutije negdje u nekakvoj trgovinskoj kući, pa ima ugovor na mjesec dana, pa sto put mu produže ugovor, pa kad bi ga morali zaposliti ga šutnu ili ga šutnu nakon mjesec dva ili tri. Pa ja sam evo u svojim tvrtkama, jeli, to su TV tvrtke, doživljavao 50 ljudi radi, male su to tvrtke, 50 ljudi radi oni jedan mjesec 25 ljudi otpuste. Prođu tri mjeseca opet 25 ljudi. Pa čekaj, stari, jesi li ti normalan ili ti ljudi nisu normali? To su sve neznalice, neradnici i tako dalje. Ili se ti življavaš? Što ti želiš pokazati? Da ti možeš kako hoćeš, da možeš otpustiti kad hoćeš. E ne možeš vidiš, ne možeš otpustiti nijednog pročelnika Mićana Bandića, oni su svi savjetnici jer su si opet ustavom i zakonom omogućili da oni tako mogu, a mi u realnom sektoru kažem noga dupe, kupi svoje prnje i doviđenja, nemoj da te ikad više vidim. Ne moram obrazložiti, ne bojim se sindikata, niti se bojim nekakve strukovne udruge koja će to Bože stati na tvoju stranu. Znaju li gospoda neradnici, jer mi imamo neradnike, dakle svi naši politički šefovi nikada nigdje nisu radili. Znaju li oni da postoje tisuću novih zanimanja? Evo, tiktokeri, influenceri i tako dalje, dakle internet je strašno moćna industrija. Tamo se vrti para. Pa jeste li regulirali, jeste li uveli poreze da, dakle, ljudi koji zarađuju pare dobiju svoje fenomenalne plaće, država dobije poreze i da sve savršeno funkcionira. Ste čuli da postoje takva nova zanimanja i da će tek početi neka nova zanimanja. Nema više dame i gospodo doba Prvomajske i Đure Đakovića kad su deseci tisuća ljudi radili pa izlazili, a i tad kad su radili, nemojmo i o tome pričati, znamo mi kako se negdje nekad radilo, radili su neki, a većina nije radila ništa. Zato ću ja našim ovim koji dođu za prvi maj pa se obžderače dobro, jer oni ne jedu grahovi glavni, oni žderu njanjetnu sa lukom, a raja se otima za ono malo graha. Bolje da si kupiš kiblicu graha, pa da si napraviš grah ono već kuhani, polu dovršeni, pa ga napraviš, bolje to nego da gledaš one koji će se poslije toga otići obžderate, njanjetine i tako dalje. A isto tako ću biti sasvim pošten pa reći nije baš da su naši radnici silno željni rada, nije baš da bi htjeli da prvorazredni, najpametniji, najsposobniji vodi, jer takav bi zahtjevao ono što oni ne žele dati, jer čuj, nezgodno je znojit Bolje je ono ne raditi niš, roštiljat, razmišljat o nogometu i tako dalje. Najmanje o tome što ćemo sutra jesti. Pa ću ja, jeli, otpjevat jednu pjesmicu. Drugarska se pjesma ori, pjesma koja mrzi rad. Srce gromko, nek nam zbori, da nam crko, crkorat.